Gradonačelnik Mato Franković u pratnji jakih snaga gradske komunale obišao je prvi završeni projekt gradske uprave. Razloga za zadovoljstvo ima. Dakle, razlog današnjeg dolaska je početak investicijskog ciklusa održavanja cesta u 2018. godini. Prva na redu je bila ulica Petra Krešimira. Dakle, više od kilometar, točnije kilometar i 70 metara je asfaltirano, uređeno u suradnji naravno našeg upravnog odjela za promet, ali i komunalnog društva Vodovod i Elektrojuga. I na taj način pristupamo rješavanju i uređenju svih cesta. Po izrečenim tvrdnjama, ova ulica vapila je za rekonstrukciju. Ova cesta je posljednji put bila asfaltirana za vrijeme boravka Ivana Pavla drugog u Dubrovniku. Znači, prošlo je puno godina kad je na nju došao novi kvalitetni asfalt. Vrijednost same investicije je 1.280.000 kuna sa PDV-om. Površina je više od 7.000 metara kvadratnih. Dakle, uistinu radi se o jednoj značajnoj investiciji. I dok je s jedne strane gradska uprava zadovoljna, pojedini stanari imaju par zamjerki. Nisu pomede, nisu dobre. Ljudi se neće imati gdje parkirati. Niko nas nije obavijestio da gosti koji će doći u apartman više ne mogu stati ispred garaže, jer to navodno nije garaža, ali napravit ću garažu da bude garaža ako treba. Ali mi nije jasno i ovo sa svim ovim žutim crtama, što će se s njima dogoditi, hoće li se stvarno ljudi morati micati sa tih žutih crta i što će onda sigurnost u prometu biti ta da cijela ulica bude prazna osim 10 parkirnih mjesta. Samo ne znam koga pitati, kako omogućiti ljudima da se parkiraju normalno, barem ispred svoje garaže, ako ništa drugo, jer kao nije garaža i nije garaža, ali može bi garaža. Mislim, ne znam koga pitat, to me zanima. Prvi čovjek grada ima odgovor na ova pitanja i primjedbe. Dakle, jasno je kako i na koji način se parkira. Parkira se na ono mjesto gdje je označeno o parking. Što se tiče samih garaža, odnosno prostora koji su eventualno postali iz garaže poslovni prostori, jasno je da oni nisu garaže, dakle da se u njih ne mora osigurati ulaz u navedeni prostor i samim tim je to ulični prostor kojim gospodari grad Dubrovnik. U ovoj zoni je i ograničeni broj parking mjesta i sada ukinuti još i parking mjesta u pojedinim prostorima gdje bi se trebalo zabraniti, a radi se o uličnom nekakvom prostoru za ulaz u poslovni prostor, uistinu bio apsurd. Tako da, naravno, na prvom mjestu su građani i dobili smo čak i nešto više parking mjesta nego što je to bilo prije i vjerujem da će većina građana biti zadovoljna ovom investicijom. A kako do susreta gradonačelnika i građana ovaj put nije došlo, vrijeme će pokazati tko će biti zadovoljniji.